šećeru. Ako u kuću ne proda za iduće 4 nedjelje, grome ubi me. Šalim se. Imam ovdje fantastičan plac od tebe. 1047 kvadrata u Eichgrab u Donjoj Austriji. Znači, lokacija je fantastična. Ako znači tražiš nešto na selu, znači da ti deca uživaju u prirodi, u odrastanju, znači da ti komšija ne kuca na vrata. Ovdje imaš jedno friško sanirano kupatilo, jako moderno. Imaš ovo sve zajedno 247 kvadrata stambenog prostora sa 3 terase, gdje god da se okreneš možeš znači da izlaziš napolje. Imaš ovdje isto stari parket, jako je lep, sa pogledom znači na selo. Možeš dole nogome da igraš, da bi ostao fit. Dalje imaš kupatilo, imaš 10 minuta odavde da dođeš do brzog voza. Znači moraš da ostaneš fit i vitalan, to se traži. Onda dalje imamo jednu spavaću sobu, šta reći. Onda idemo sad dole da ti pokažem šta kuća sve ti nudi. Imaš, kako sam rekla, 247 kvadrata, pa pitam, možeš da biraš gdje ćeš da ideš gore, dole, levo, desno. Znači, dovoljno mjesta, imaš 6 soba, sve zajedno, no, oprostite. Ovdje se nalazi kuhinja, nije nešto ogromno, ali bože moj, za skuhati kafu dovoljno. Ovdje su ti, znači, jutarnje sunce. Imaš 2 kupatila, ovdje isto jedno kupatilo sa tušom, također toalete. Dalje dolazimo u noćne snove, isto znači spavača soba, odmor za dušu, onda idemo dalje, imamo jednu terasu ovdje što je pregrađena, za Wintergarten je napravljeno. Možeš ovdje provedeš non stop vreme, znači grejanje je novo, kuća je 1963. godina rađena, ali molim te sve je sanirano, i fasada, i prozori, i dah, i garaža tude, napravljen ti bazenčić, da skočiš da se odmaraš. Znači možeš, šalim se uvijek, ovdje možeš znači, da pređeš ka kući, ako bi donji dio dao na primjer zetu ili čeri, znači imate 2 ekstra ulaza, znači tu nije nikakav problem, ovo smo već bili, to sam već pokazala. Vidi, molim te, ove primaće sobe kako je fantastična. Isto znači sa pogled na selo dole. Kako vidiš, ovdje imaš veliku terasu preko 40 kvadrata, dole imaš 2 garaže, tu isto gdje su sad ovi beli stubovi, imaš cugang znači, za kuću, možeš znači, da dođeš dole, a s druge strane znači, da priđe. I ovdje se nalazi spavača soba. Sad ću ti pokažem još onaj donji deo, znači za familiju koja se dobro slažu i žele nešto naravno da ušparaju. Ovo je znači idealna opcija ili za nekoga kome treba puno mesta. Onda ne čekaj, nego nas pozovi šećeru. Na lijevoj strani imaš pajz. Prije bio ovdje podrum, sad je to sve sanirano, znači napravljeno sve, znači da možeš i ovdje da živiš. Grenje novo napravljeno sa gasom. Znači ovdje su za partijs kad imaš fešte, slave, etc. Jako divno. Ne? Onda imamo isto jednu kuhinju, ona isto moderna, znači isto sve modernizirano. Kako sam već rekla, znači sve ti je ovdje urađeno, prozori, vrata, fasada, krov. Malo te ne može samo ako ti se farba ne sviđa, znači da okrećiš i da staviš svoje stvari. Kako vidiš, kuća je ogromna i izgleda stvarno fantastično. Ovdje je ulaz znači, za podrum, ako ne želiš, znači, s druge strane možeš gore znači, da dođeš gdje ona sad Vila Wintergarten ili ovdje prelasti znači, za kuću, znači za dvoje. Stvarno idealna opcija. Pa ako te interesira, sad ću ti sve još jednom kratko da sastavim. 1047 kvadrata imaš placa, kuća iz 1963. godine, kompletno sanirana, prije par godina, grejanje novo, sve urađeno novo. 247 kvadrata imaš sve zajedno ukupnog Wohnungsfläche. Imaš 2 garaže tu, veliku terasu, gore imaš 2 terase. U Eichgrab cijena je 550.000, pa nas pozovi da si napravimo jedan terminčić samo kod Klastano Partner Immobilien. Ugodan dan ti želimo.